Bok ljudi, ja sam Filip, sa kanala Filip Fabijan, kojeg vjerovatno upravo gledate. Danas sam odlučio ispričati vam jednu priču, meni jako tešku. Razletio se. Fidget spinner. Pozdrav ljudi, ja sam Filip, a vi gledate moj kanal, što sam već vjerovatno rekao. I danas ću radit mutave teorije zavjere. Dakle, te teorije zavjere vjerovatno nisu istinite, mislim 100% nisu istinite, kao na primjer ova u naslovu. Našao sam članak na internetu, teorije zavjere, ali ja ne vjerujem u njih. A vjerovatno nećete niti vi povjerovati kad ih čujete. Kao i ovo u naslovu. Prva je, dobro. Prvo bi čak možda povjerovao jer sam gledao taj film. Matrix. I onak, brutalan mi je film, brutalican mi je fakat film. Teorije zavjere. To da svi živimo u Matrixu zapravo. A milijarderi nas pokušavaju izvaditi iz toga. Znači, Hillary Clinton zapravo je mrtva. Kako je to moguće? U utrci za američku predsjednicu zapravo je njezin dvojnik. Odnosno dvojnica. Znači, njezina dvojnica bavila se kampanjom. Njezinom kampanjom. I Hillary Clinton navodno je obolila od upade pluća, što je rekao novinar ABC-a u Vijesti. Ali to nije istina. Logično. Navodno da su došli do snimaka, odnosno slika bolesne Hillary Clinton koje su bile onak zamućene kao slike. Pošto ja naravno nisam mogao doći do tih slika, logično je još samo low. Nisam ih izbacio, odnosno stavio na klip, jer ih ne mogu staviti na klip jer ih nemam. Ali, tu je kraj te druge teorije zavjere. Odnosno, kako to uopće je teorija? Dobro, ne vjerujem. Treća teorija zavjere je... Vjerovao sam za ovo. Vjerovao sam u ovo da je Michael Jackson živ. I ja, kad sam čuo, imao sam možda 10 godina kad je on umro. Kad sam čuo u autu da je umro Michael Jackson, a onak, kako je moguće uopće da tako čovjek umre. Ali da, istina je da je umro Michael Jackson i puno sam istraživao i čitao o tome i čovjek je bio na sudu zbog jer ga je ubio. Navodno je mu dao krive lijekove. Ali pojavila se slika njegove kćeri na Instagramu na kojoj je navodno Michael Jackson na zadnjem sjedištu auta. Sliku možete vidjeti tu. Idemo na četvrtu teoriju zavjere. Meni je ovo malo smiješno. Teorija zavjere da je kraljica kanibal. Naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović bila je kod engleske kraljice i vratila se živa kući. Ili je to samo teorija zavjere i mi. Možda mi zapravo uopće nemamo predsjednicu, nego imamo predsjednicu. Možda je zapravo naš predsjednik cijelo vrijeme Ivo Sanader. A možda sam ja samo glup ko orman. Znači, teorija zavjere o kraljici i kanibalstvu je tako. Znači, kultni filozof Humbert Humelgaard pokrenuo je teoriju zavjere tu još 1973. godine kada je naveo da kraljica sigurno jede ljudsko meso, jer navodno da u ljudskim mišićima ne postoji toliko snage za živahnost, toliko u tim godinama, koliko ona uopće ima godina, 85, 6, 8, 9, nema plan, 10. Tako da dan danas kruži ta priča 34 godine kad, 44, pum. Peta teorija zavjere je da Louis Tomlinson zapravo nema djece. Zvijezda One Directiona, Louis Tomlinson, postoje otac prije... Dobro, ne znam prije koliko, ali u siječnju 2016. godine. Koje vrijeme ja? Prije 10 godina.
prije 1 godinu je postao od predivnog dječaka koji navodno na slikama, odnosno na slici, ovoj tu, nije dječak nego je obično lutka. Njegov sin Freddy zapravo nije Freddy nego je obično lutka, znači nije ljudsko biće. Znači, njegovi fanovi zapravo tvrde da to uopće nije ljudsko biće, nego da je to obično lutka. Uglavnom, to bi bilo to od svih teorija zavjere za danas, odnosno glupih teorija zavjere. Za danas, odnosno za ovaj video, čujemo se, vidimo se jednom drugom prilikom, like, share, subscribe, tako, ako si video, komentar, i to bi bilo to.